I kako ti se čini za sad? Pokaži mi u stvari kako se skide aplikacije na ovom mobitelu. I u kojoj aplikaciji želiš da skidem? I evo, Robine, provesi neko vrijeme s ovim telefonom. Kako ti se on čini? Sa apsolutnom sigurnošću mogu reći da sam apsolutno oduševljen. Najbolja je kamera i definitivno bih svoj stari telefon zamijenio za ovaj. Kao, pokriva apsolutno sve potrebe koje čovjek si može zamisliti i onda još malo više.